Poštovani gledalci, ljubitelji sporta, dobrodošli na utakmicu 13. kola Premier lige za odbojkašice u kojoj se sastaju domaća ekipa Slobode i gošće odbojkaški klub Novika Sarajevo. Sudije na večerašnjem susretu su prvi sudija gospodin Smolić Davor Gradiška, drugi sudija gospodin Čeliković Armin Kakan, delegat na večerašnjem susretu gospođa Nermina Haska iz Sarajevo, prvi linijski Krivi Čamir Tuzla, drugi linijski Hasanović Sadu Tuzla, zapisničar na večerašnjem susretu Martin Čedmina. Za gošće iz Novog Grada večeras nastupaju sa brojem 5, Baručija Jelma. Sa brojem 6, Murat Irvina. Sa brojem 7, Turko Hana. Sa brojem 11, Hanić Meira. Sa brojem 16, Tajlić Džajlana. Sa brojem 20, Šumar Leva. Lugara na večerašnjem susretu su prvi libero Dedić Almedina, drugi libero Mešanović Ama, trener ekipe gospodin Bezdrov Sanjin, pomoćnik gospodina Bezdrov Amela. Za domaći tim večeras nastupaju sa brojem 2, kapiten ekipe Mola Valdović Celman. Sa brojem 3, Đođanjević Đenita. Sa brojem 7, Ibrahimović Belma. Sa brojem 8, Halilović Amina. Sa brojem 9, Tokić Merima. Sa brojem 11, Klopić Ela. Libera na večerašnjem susretu su Tučić Amina prvi, Vizdarević Belma drugi i trener ekipe gospodin Demišević Armin. Početak prvog seta na servisu za ekipu Novog Grada i dječka sa brojem 5, Baručija Jelma. Za ekipu Slobode na servisu igračka sa brojem 9, Tokić Merima. Thank you.
za ekipu Novog Grada na servisu igrašta sa broj 11, Marić Mira. Za ekipu Slobode na servisu igračka sa brojem 3, Đuđanić Đelita. Izmjena u ekipi Slobode, igru napušta igračica sa brojem 8, Halilović Amina, a u igri igračica sa brojem 10, Turkić Albina. Izmjena u ekipi Slobode, igru napušta igračica sa brojem 10, Turkić Albina, a u igri igračica sa brojem 8, ali
Radulovića Mina. Thank you.
za ekipu Slobode, na servisu imat će se broj 11, Klopi Čela. Za ekipu Novog Grada, na servisu imat će se broj 5, Pavel Čela. Za ekipu Slobode, na servisu igračka sa brojem 9, Tomić Milima. Za ekipu Novog Grada, na servisu igračka sa brojem 11, Tomić Milima. Timeout ekipa Slobode, trenutni rezultat u prvom setu je 14-13 za domaći tim. Za ekipu Novog Grada, na servisu igrača sa brojem 6, Bojan Tijemina. Timeout ekipa Novog Grada, trenutni rezultat u prvom setu je 17-14 za ekipu Slobode.
koju napuštaju igračica sa brojem 7, Turko Hana, u dvije igračica sa brojem 9, Turku Ata. Za ekipu Novog Grada na servisu igrača sa brojem 20, Šuka Šejla. Za ekipu Slobode, na servisu igračica sa brojem 8, Halilović Amina. Za ekipu Novog Grada, na servisu igračica sa brojem 9, Turku Ata. Za ekipu Slobode, na servisu igračica sa brojem 7, za ekipu Novog Grada, na servisu igrača sa brojem 16, Alvin Čitelara.
sa ekipu Novog Grada, na servisu imate sa broj 5, Babačina Elma. Izbina u ekipi Novog Grada, igru napušta igračica sa brojem 6, Murat Jemina, a u igri igračica sa brojem 13, Rašta Kolajla. Prvi set je završen rezultatom 25:20 za ekipu Slobode. Ekipa Slobode vodi rezultatom 1:0 u setu. Početak drugog seta na servisu za domaću ekipu Slobode. Igračica sa brojem 11, Klepićela. Hvala.
za ekipu Novog Grada na servisu igračka sa broj 5, Barđela. Za ekipu Slobode, na servisu igračka sa broj 9, Tokić Merima. Za ekipu Novog Grada, na servisu igračka sa broj 11, Hanić Meira. Za ekipu Slobode, na servisu igračka sa brojem 3, Đorđalević Đenita. Za ekipu Novog Grada, na servisu igračka sa brojem 13, Raška Milajla. Za ekipu Slobode, na servisu igračka sa brojem 2, Ulana Nikolić Selma. Za ekipu Novog Grada, na servisu igračka sa brojem 20, Šuvašela. Izmjena u domaćem timu, idu napušta igračica sa brojem 8, Halilović Amina, u igračica sa brojem 10, Tukić Amina.
prije servisa izbjena u domaćem timu, igru napušta igračica sa brojem 10, Turkić Almina, u igru igračica sa brojem 8, Halilović Almina. Time-out u drugom setu, trenutni rezultat 12:9 za ekipu Slobode. Thank you.
za ekipu Novog Grada. Na servisu igrašta sa brojem 11, Hanić Neira. Za ekipu Novog Grada, na servisu igračka sa brojem 13, Čajan Majla. Za ekipu Slobode, na servisu igrašta sa brojem 2, Vlahović Selma. Time out, ekipa Novog Grada, trenutni rezultat u drugom setu je 17:13 za ekipu Slobode. Za ekipu Slobode, na servisu igrašta sa brojem 7, Ibrahimović Belma. Izmjena u ekipi Novog Grada, Ilju napušta igračica sa brojem 18, Manić Begović Ajna.
A u igri je igračka sa brojem 20, Šela. Izmjena u ekipi Novog Grada, igru napušta igračica sa brojem 16, Alečić Jelana, a u igri je igračica sa brojem 4, Topčić Leila. Za ekipu Novog Grada na servisu igračica sa brojem 5, Baručija Elma. Za ekipu Slobode na servisu igračica sa brojem 9, Tokić Merima. Thank you.
predstavniku Novog Grada na servisu igrača sa brojem 11, Hani Čmejra. Završeno rezultatom 25:18 za ekipu Slobode. Domaći tim vodi rezultatom 2:0 u setovima.
početak trećeg seta na servisu za ekipu Novog Grada. Igračica sa brojem 5, Baručija Elna. Za ekipu Slobode na servisu igračica sa brojem 9, Tomić Merima. Izmjena u ekipi Slobode, igru napušta igračica sa brojem 8, Halilovića Amina, a u igri igračica sa brojem 10, Turkić Almina. Hvala!
Izmjena u ekipi Slobode. Igru napušta igračica sa brojem 10, Turkić Almina, a u igri igračica sa brojem 8, Halilović Almina. Yeah!
Suj, nešto sa brojem 11. Kopičela.
izmjena u ekipi Novog Grada i druga pušta igračica sa brojem 18, Mladić Bjegović Ajna, a u igri igračica sa brojem 20, Šuma Šela.
izmjera u ekipi Novog Grada, igru na puštaj, igračica sa brojem 20, Šuka Šela, a u igri igračica sa brojem 18, Malić Bojković Ajna. To je 21 naprema 14 za ekipu Slobode. Izmjera u ekipi Slobode, igru napušta igračica sa brojem 9, Tomić Merima, a u igri igračica sa brojem 15, Sinja Štajra. Set je završen rezultatom 25 naprema 17 za ekipu Slobode. Domaći tim slavi pobjedu rezultatom 3 naprema 0 u setovima.